Sva četiri evanđelja nam jasno opisuju kako se nakon svoje smrti na križu Isus mnogo puta ukazao svojim učenicima. U današnjem evanđelju po Luki, uskrsnuli Isus objašnjava svojim apostolima kako su njegova smrt i uskrsnuće od mrtvih u stvari ispunjenje proročanstva o Mesiji i u Starom Zavjetu. I onda učenici dobivaju nalog da u njegovo ime propovijedaju obraćenje i oproštenje grijeha svim narodima, počevši od Jeruzalema. Kada im se ukazao uskrsnuli Isus, kako nam donosi evanđelist Ivan, rekao im je: primite Duha Svetoga. I time im je naredio još jedan put nastaviti njegovo poslanje. Poslanje obraćenja, poslanje opraštanje i pomirenja. To znači da je uz pomoć Duha Svetoga bit Isusovog pokreta i svakog kršćanskog života obraćenje i oproštenje. U braću i sestre, mala djevojčica Marija Goreti je kršćanka koja se tijekom svoga kratkog, hrabrog i svetog života obukla u silu Duha Svetoga i dala svijetu oko sebe primjer oproštenja i pomirenja. Marija je živjela u jednu selu u srednjoj Italiji. Njezina majka, udovica i siromašna seljanka, imala je šestoro djece. Marija je bila najstarije dijete u njihovoj obitelji. Dok je majka radila na polju, Marija bi se brinula za kućanstvo i za mlađu braću i sestre. Bila je poznata u selu kao vrlo lijepa i radosna, ali ozbiljna i pobožna djevojka. Kad je imala 11 godina, dogodilo se nešto strašno. Jedan mladi čovjek, 18-godišnjak, neozbiljan, nekoliko puta ju je pokušavao nemoralno napasti, odnosno silovati. Ime mu je bilo Alessandro. Marija ga je svaki put hrabro odbila. Pojačala je svoju molitvu. Jedan put, dok je Marija bila sama u kući, Alessandro je iznenada došao. S požudom je zgrabio Mariju i bacio ju je na pod. Marija se opet hrabro branila, ponavljajući: ne, to je grijeh, Alessandro. Na te riječi njegova se strast požude pretvorila je u strast mržnje. Zgrabio je nož i okrutno joj zadao nekoliko smrtonosnih rana. Kasnije su je njezina mlađa braća pronašla u jednoj velikoj lokvi krvi. Kad se majka vratila s polja, našla je svoju kćer, svu izranjenu i krvavu. Marija je u agoniji neprestano zazivala imena Isusa i djevice Marije. Mala Marija je svojoj majci, gledajući je svu prestrašenu i slomljena srca, uputila sljedeće riječi: draga majko, gledaj što mi je učinio,
Alessandro, mama, nemoj se brinuti, uskoro ću biti s Isusom. Ali najprije želim oprostiti Alessandru. Iz nebe ću moliti za njegovo obraćenje. Poradi Isusa, koje je oprostio raskajanom razbojniku. I ja, Alessandra, želim imati blizu sebe u raju. S takvim divnim mislima, molitvama i osjećajima, mala Marija je prešla u nebo. U braću i sestre, ova ogromna hrabrost, ljubav i nada male Marije puno nam govori o snazi uskrsnuća koja ovih dana slavimo. Mnogi u suvremenom svijetu misle da je uskrsnuće od mrtvih nemoguće. Isto tako misle da su prava ljubav i čistoća, djevičanstvo i praštanje sasvim nemogući. Ali oni su zaista u velikoj zabludi. Marija Goreti nam svjedoči da je u stvari sve to moguće. Kad se uskrsnuli Isus ukazao svojim apostolima, rekao im je da će se oni uskoro obući u silu odozgor. Ta sila je snaga Duha Svetoga. Prima je svatko koji čvrsto vjeruje u Isusovo uskrsnuće. Kao i apostoli, i Marija Goreti je čvrsto vjerovala u uskrsnuće. Molila je svaki dan. Redovito je išla na svetu misu. I ponizno vršila sve svoje svakdašnje dužnosti u obitelji. Kao i apostoli, i mala Marija potpuno se je obukla u snagu Isusova uskrsnuća. Puna ljubavi i vjere i nade, ta mala siromašna i neškolovana djevojčica postala je poznata po cijelom svijetu. Proglašena je svetom. No, braću i sestre, krenimo sada malo unatrag. Marijin ubojica, Alessandro, je bio osuđen na 30 godina zatvora. Prve godine tamnovanja provio je u pobuni i neraskajanosti. On, koji je učinio takav užasan i brutalan zločin, nije vjerovao u Bože oproštenje, no jedne noći dogodilo se nešto divno. Alessandro je u snu vidio malu Mariju Goreti, gledao ju je kako na procvjetalom polju bere cvijeće. Došla je k njemu, pružila mu cvijeće i rekla: Alessandro, opraštam ti. Taj je san silno djelovao na Alessandra. Probudio se je, pao ničice i plačući cijelu noć stalno ponavljao: Marija mi je oprostila, o Bože, oprosti i ti meni. Preko Marijine ljubavi Alessandro se obratio, čvrsto je povjerovao u uskrsnulog Isusa. Osjetio je jedno neopisivo oslobođenje, ogromno olakšanje i neizmjerno Bože milosrđe. Ono što je Alessandru
bilo do tada nemoguće, ne samo da je sada postalo moguće, nego se stvarno i dogodilo. Znao je da je njegov grijeh oprošten, oprošten po Isusovoj smrti na križu i uskrsnuću od mrtvih. I Alessandro se posve promijenio od tmurnog i namrštenog zatvorenika. Postao je raskajani obraćenik, uzorni izvršitelj zaslužene kazne. Iz zatvora je pušten 2 godine prije vremena. I Alessandro se odma uputio još uvijek živoj majci Marije Goreti. Došavši k njoj, zavapio je: Majko Assunta, oprosti, opraštaš li mi? Majka je šutjela i onda je tiho odgovorila: Kada ti je oprostila moja mala Marija, kako da ti i ja ne oprostim? Alessandro, opraštam ti. I toga dana Alessandro je pristupio s Marijinom majkom i braćom svetoj pričesti. Poslije su zajedno ručali. U znak zahvalnosti dragom Bogu, Alessandro je odlučio posvetiti cijeli svoj život katoličkoj crkvi. Otišao je u kapucinski samostan. Tamo je molio i ponizno pomagao fratrima. 1950. godine Papa Pio XII. Proglasio je Mariju Goreti svetom. I više od 500.000 vjernika okupilo se na trgu Svetoga Petra u Rimu. Kad je Papa izišao na terasu, pratili su ga 2 starih ljudi. Majka Assunta i Alessandro. Papa je podigao njihove ruke u znak pobjede i uskliknuo: Gospodin je uskrsnuo doista. Marija Goreti, potpuno obučena u silu uskrsnulog Isusa Krista, pobjedila je smrt. Kličimo i radojemo se. Aleluja. Obraćuj sestre, život svete Marije Goreti svjedoči nam o pravoj snazi Isusova uskrsnuća. I mi se možemo obući u silu uskrsnuloga gospodina preko naše svakdašnje molitve, redovitog pohađanja svete ispovjedi i svete Eukaristije i iskrene ljubavi prema bližnjemu u potrebi. Snagom Isusova uskrsnuća mi ćemo pobijediti smrt i sve što je negativno i grešno i teško u našem životu. Jer sve je moguće ako stvarno vjerujemo u Isusa i u njegovo uskrsnuće. Amen. Aleluja.